dođem i... Inače, Valentina riječima pruža podršku različitim aktivističkim intervencijama u Osijeku, a jedna od njih je svakako i naš prvi noćni marš. Valentina kaže da zatvara krug. Nemam šta drugo reći, osim izvolite. Aj, zamisli dođeš sa puškom i sve ih istjeraš. Zatvaram krug. Kao žena ženi pružam ti ruke da sklopimo Da se prste, približi. nježni gesti skrivenih vrlina. Pružam ti ruke jer snažne smo u dvije, a ružne riječi tada lakše kapnu iz naša lica. Iako smo svjesne da ni one ne lete daleko kao smuge na višu. Kao žena djevojčici uhvati moj pogled i osjeti da si zaštićena u njemu. Šaljem ti svoju snagu da kroz nju ispoljiš dječje breme koje su ti generacijski proslijedile. Nemoj zažmiriti, kada nećeš prepoznati poruke ispisane po našim mislima. Mislim sam da su krenuli prema nama. Će se ugasiti i srce opladiti. Kao žena ženi, Moralna podrška ovom protestu. Živjeli feministi. Kažem, mi smo moralna podrška ovom protestu. Ovo će ići na vijesti danas navečer. Želimo se roditi kao on. Zar ne bi bilo divno osjećati se kao jedna, kao glas svih žena Zamislite koje to. vjeruju u to da smo zjenica oka one druge. Ruka Živio koja će patrijarhat. svijetu borbe Živio zatvoriti patrijarhat. Patrijarhat, u da. unutarnjem prosvjedu ili ti vanjskom muku napokon naplatiti tu. Ako je Bog stvorio muškog, onda muško. Šta je bilo? Kako smo sretne i ponosne što Možda neki gledaju. u Osijeku, širem centru grada, glasno i jasno hodala solidarnost. Zbunjena sam, jako mi je, srce mi je puno, stvarno vam hvala. Sve to je razumljivo. Cijeli dan, znate kako. Hvala svim volonterima, hvala svima koji su na bilo koji način pomogli u organizaciji i održavanju prvog noćnog marša u Osijeku. Hvala ambasadorima koji su zaista podržali ovu priču s vama. Hvala svima vama koji ste došli s nama na radionicu izrade transparenata koji su sjajni. Moja bašća je rad, što tvoja savjest ima svojom maternicom. Jako kreativno. Revolucije, ne ručkove. Zaista, hvala vam što ste ponosni. Ja ne mogu vjerovati što ona priča. Užas. Smo ga tek otvorili i da ćemo nekako zajedničkim naporima i suradnjom zapravo pokazati... Vidiš, Bruno, vidiš igdje dugine boje? Hvala svima ovim Ne. ženama što su iza nas stajale i držale leđa. Bravo, Trevis! Može, Anice! Hvala bubnjarskoj skupini Radiono, hvala dečkima iz tehničke podrške, ne bi imali svjetla i mikrofona. Hvala dizajnerima, tisku, svima koji su u zadnji tren uskočili, a bilo ih je. Hvala fotografima, medijima, hvala vama za dolasku i na podršci. Svašta. To je to, darujemo vam još jednu glazbenu playlistu koju smo pripremili, ostanite malo, mislim da je važno da pogledamo tko je sve bio ovdje i da se nekako zajedno sa dobrom energijom pošaljemo tamo gdje smo. Hvala vam. Prvi put da vidim Živi 8. mart! Živi 8. mart. Valjda 8. ožujak. 8. ožujak, da. 8. mart. Pa nije ovo pravoslavna Hrvatska. Nema veze. A dobro. Ovo bolje zvuči. Ovo je dobro. Da, ovu pjesmu iz jedne serije znam. Jesi čuo za seriju Bolji život? Isto imena. Da, to je glavna tema serije. Mislim, to je hrvatska pjesma. Život. Mislim da se pjevač zove Dado Topić. Tak nešto, da. Još ćemo polako krenut. Kako se snimamo? Ali sam da pjesmu snimim do kraja. Evo, prekinuli su. Ekipa, još jednom za kraj. Hvala što
pucaj, pucaj. I još jedno, ako Puška nismo puca, glasni, a naš glas se to neće priče. čuti. Zato svi smo, ja mislim, zapamtili. Žene! Žene! Osmi! I Ožujak. Sad smo svoju energiju skupili. Žene! O, Žene! Osmi! ožujak, Osmi! ožujak. Žene! Sad! Ništa mi je dobacivo. Ko da je bio ljud. Žene sad! Žene sad! Žene! 8. ožujak, ožujak. Ja mislim, ovo sljedeće godine, ovo se jednom godišnje održava, pa zato i nemate prava. Šalim se. Ha? Kažem, zafrkao sam se kao, ovo se jednom godišnje održava, zato ni nemaju prava, šalim se. Nije tako. Jeste.